ove nedjelje. Scissor Sisters. Ja uopće ne znam o čemu pričati. Najviše. I opet je sve u falsetu, ali dobro, nema veze. I najteže. Ovo je najteža točka do sad. Ovo je nerealno. Ne znači nemoguće. U stvari je skoro pa nemoguće fizički izvesti taj ples. To malo kod truba zvuči. I ja tu niš ne kužim što oni pjevaju. Tvoje lice zvuči poznato. U nedjelju u 20 sati na Novoj TV.